Evo, održali smo 28. sjednicu predsjedništva Hrvatskog sabora. To je regularno i to je običaj da prije svake plenarne sjednice, a pred nama je 18. sjednica, održimo sjednicu predsjedništva. Izvijestio sam kolegice i kolege o dnevnom redu koji planiramo za tu sjednicu. 201 je točka, mislim da je 167 onih koje smo naslijedili od prošle sjednice i u međuvremenu je došlo još 34, ako se ne varam, prijedloga. Radit ćemo od ponedjeljka 19.9. do 28. ja mislim 10. Onda ćemo napraviti stanku u tjednu kada je Dan svih svetih, to je srijeda. I nakon toga ćemo nastaviti 8. studenog i raditi do 15. prosinca, dakle ponovo 6 mjeseci. 6 mjeseci pa stanka pa ponovo 6 mjeseci. Izvijestio sam kolegice i kolege i o tome što planiramo raditi prvi tjedan, dakle započet ćemo sa aktualnim prijepodnevom u utorak. U srijedu ćemo raspraviti zakon o izbornim jedinicama, to je zakon od interesa i javnosti i političkih stranaka, tako da sam planirao cijeli dan za raspravu o toj temi. Nakon toga u četvrtak raspravili smo set poreznih zakona, ima ih 9, to je drugo čitanje, u prvom čitanju smo ih prihvatili. Tako da za ovaj tjedan to smatram najvažnijim točkama o kojima ćemo raspravljati. Tjedan nakon toga u dnevni red, odnosno u raspravu ću uvrstiti i prijedlog zastupnice Selak Raspudić vezan za Poslovnik Hrvatskog sabora. Bila je odluka Ustavnog suda koja je kazala da zastupnici, odnosno zastupnice, mogu predlagati Poslovnik izravno, dakle ne preko Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav. To ću uvažiti naravno, to je odluka Ustavnog suda i iz tog razloga ću točku staviti bez potrebnih onih potpisa oporbe koje inače da bi uvrstili njihovu točku treba, nego smatram obavezom koju ću onda realizirati idući tjedan. Evo, toliko za uvod. I da, možda važna informacija, donijeli smo odluku, nisu svi bili suglasni, ali mi nemamo formalnu proceduru kako se to čini, ali ipak većinom nazočnih odlučili smo dakle da se tri salona imenuju po imenima zaslužnih žena. Tri su dakle salona, jedan će se zvati po Katarini Zrinski, jedan po Kati Šoljić i treći salon po Savki Dapčević. U novoj sezoni